Poštovane kolegice i poštovani kolege, s nama su dva pripovjedačka giganta, vizualni pripovjedači Krešimir Zimonjić, Dubravko Mataković, oba dvojica iz Vinkovaca, oba dvojica vizualni pripovjedači. Ovi su da oko nas. Sad se zapitamo što je uopće strip, imamo nekoliko različitih definicija na koje se možemo usmjeriti. Primjerice, imamo definiciju R.C. Harvey-a koji kaže da je strip, zapravo svi oni ostvaraju umjetnički koji u sebe uključuju crteže, kojima riječi prate zapravo te crteže, što potom je ispada da su zapravo crteži samo popratni dio u odnosu na riječi. I sad što tako ne vidimo što je zapravo sa stripovima kojima nema riječi. Jer takvi stripovi zapravo jesu stripovi. Nadalje, 80. godina od prošlog stoljeća, William Eisner kao jedan od preteća, odnosno zapravo jedan od najvažnijih istraživača stripa, rekao da je strip sekvencijalna umjetnost. Što to znači? Znači da je to umjetnost slijeda. I samim time isključuje zapravo one stripove kojima nema, koji se sastoje samo od jedne kvadratne sličice, dakle u kojima nema slijeda, kojima nema nekakve narativne linije koje se može pratiti. Na Eiserovu definiciju naslanja se definicija Scotta McClouda. I Scott McCloud dao je jednu dosta široku zapravo definiciju, dosta sveobuhvatno, ali opet nije uključio sve ono na što bi se strip mogao usmjeriti. On je rekao da su stripovi, crteži i druge slike su postavljene, dakle postoji nekoliko različitih kvadratnih sličica u isto vrijeme, u namjerni slijed, s ciljem izazivanja estetske reakcije ili prijenosa informacije na čitatelja. I samim time, isto kao Eisner, on je isključio one stripove koji su sastavljeni samo od jedne kvadratne sličice, dakle onih u kojima nema slijeda. I zadnja definicija na koju sam se ja usmjerila, ona je Nila Kona, koji kaže da je strip zapravo samo specifičan ostvara jezika, čime negira zapravo samodostatnost i samosvojnost stripa kao medija. Što se tiče afirmacije stripa, odnosno statusa stripa u obzorju modernog doba, počinjemo ga detaljnije izučavati s obzirom na američku tradiciju, dakle nekako krajem 19. stoljeća kada se afirmira naziv comic strip. To znači smiješna traka. Zapravo stripovi su shvaćeni kao nešto humoristično i samim time kao nešto trivialno. No, negdje 60. godina prošloga stoljeća, posebice 70. godina, reafirmira se status stripa koji biva shvaćen kao ne trivial, nego visoko umjetnički vrijedan proizvod, kao nešto što ne pripada više niskoj kulturi, nego prelazi čak u područje visoke kulture. I zato u francuskoj tradiciji imamo izraz, sad, ne znam da pročitam ovaj izraz na francuskom, ali uglavnom le bande dessinée, što znači crtani nizovi, i vidimo da se tu zapravo potpunosti mijenja filozofsko polazište zapravo shvaćanja stripova, koji nisu više gledani kao nešto smiješno, trivialno i nešto što se nalazi samo na stranicama novinarskih tekstova ili novinarskih novina. Dakle, nalazi se i u tvrdo korićenim izdanjima koji nailaze na estetsku valorizaciju, na recepciju kritike. S nama je bila Mija Filipov iz Vinkovaca, koja je diplomirala na temi Krešimira Zimonjića pod mentorstvom profesorice Sanje Jukić, i održala je u otvorenom četvrtku Filozofskog fakulteta predavanje o Zimoniću i njegovoj stilistici, s tim da je uvodnik bio povijest stripa. Ovaj žuti dječak, to je početak stripa, to je kraj 19. stoljeća i on se pojavljuje u novinama, on je žut, na njemu piše tekst govorni, a to žutilo je onda termin koji kreće njime, tračevi, oni mediji masovni koji tračaju, koji nisu ozbiljni, to je žuti tisak. Pred nama je također jedan rad Vjere Biler, jedne tragične autorice iz Đakova, židovke, koja je bila ubijena na početku Drugog svjetskog rata fašističkim tim horornim ubijanjem naroda onim užasnim zapravo stanjima početka samog, tako, još 1940. zapravo. S nama je Andreja Maurović, on je početak hrvatskog stripa. Dakle, Vjera Biler svojim kvadratima linoreznim je signalizirala osjetljivo za kvadrat. To je 21. godina. Andreja Maurović se sredinom 30. javlja ovim
svojim, ovdje imamo ga u neobičnoj situaciji, monoviewa. On je zapravo u jednoj od povijesti hrvatskog romana se Maurovićeve stripove iz sredine 30-ih drži relevantnim pojmom za uopće razmišljati što se događa s hrvatskim romanom 30-ih godina. Ovdje sad imamo opet jedan nagli preskok u Novi kvadrat, Maslačak, Ivica Puljak. Ovaj strip, to je striper iz Osijeka, nismo baš od onih koji znamo o njemu, međutim, dakle, jedan stripovac Novog kvadrata, taj Novi kvadrat, jedna velika priča, ravna priči o egzatu 51. ravna priči o novim tendencijama u kraju 60-ih. A sada se nalazimo sa Krešimirom Zimonićem i sa njegovim animiranim filmom, video spotom koje gradi za novovalnu grupu. Dakle, novokvadratni autor i novovalna grupa. Vidimo ovo kadriranje. Detalj, gotovo abstraktni detalj. Evo, ovaj, taj detalj koji je gotovo doveden. Bez kravate in vezalk in če mi še stopinje vzameš, bom kot plesalec brez plesalk. Mojih pet minut je danes, stražari puškam pojejo. Izlaženje iz prazne piline, dakle izan volumenski, linijski rađen. In bo pismi vraćale u iskoku iz tog. Mislim samo tiste misli, ih se veda ne bi smel. I ko se vrnem, bom še vedno tisti. I na postaji prosječanka. I ljepotu koja je smještena od zvuče u nedoumicu. U kosu koja je nožna. Koja je kinetična i koja je u oprici sa destrukcijom, pa one žepe ih prinesem, a signalizira eros nasuprot ove destrukcije, nasuprot rata, nasuprot militarizma. Nasilje ima svoje konverzije. A ljepota uživa. Ponovno smo u akumulaciji nasilja. Eros kao šansa, kao mogućnost maštovna. Mislim samo ti ste misli. Dakle, opet, nasilje, destrukcija. I ko se vrne, bom še vedno tisti, ki na postaji prosječanka. Zatim ova estetska maštovna konstrukcija, taj konstruktivizam ljepote, kinetike elegancije naspram strahotne kinetike uništenja. Čekaj, pjeva Zoran Pedin. Kosa
kinetizira estetsko. Dubina, volumen, kontravolumen, perspektiva u kojoj Krešimir Zimonjić radi taj svoj video spot. Ne znam koliko smo mogli čuti što smo komentirali za vrijeme dok je ovaj sjajni spot bio pred nama, ali Zimonjić je radio godinama taj spot vrlo polako i završio ga je zapravo kada je već rat počeo, Domovinski rat, i zapravo se vidjelo kako onaj film rađen po romanu Lele Bnjatin i kako je zapravo umjetnost ta koja predosjeća, koja akumulira, koja nakuplja. I Zimonjić je s jedne strane radio stripove u koloru, u boji, šarene stripove, kako kaže vinkovačka stripologinja Mija Filipov, s tim da ih je intenzivno radio, a to sam Zimonjić također bilježi u jednoj svojoj autobiografskoj bilješci, radio ih je zapravo od Domovinskog rata nadalje. Do tada je puno više radio crno-bijele stripove. Mi ćemo vidjeti, ponovno imamo i vidimo tu oprijeku junaka i junakinje, koja junakinja je zapravo junakinja lijepog, a junak je taj koji pokušava čuvati prostor za njenu ljepotu, pa ima taj prijeteći gard prema drugima. Ovdje ovaj stranac kojega Zimonjić priprema kao ovaj fotostripovski, montažni fotost kombiniranom stripovskom tehnikom. Zatim dolazimo, počinje, već je počeo, a zatim se i nastavlja niz Zimonjićevih intersemiotičkih zapravo relacija. On pripovjeda u stripu ono što je ispripovjedano u književnosti i ta njegova kombinacija verbalnoga i vizualnoga, ona se, kako kaže Mija Filipov, citirajući naravno ove teoretičare stripa, odnos između vizualnog i verbalnog se sekvencionira, ovi strip kvadrati ovdje relativno poštuju svoju kvadratnu poziciju, ovi oblaci, odnosno ovi baloni, strip baloni ili strip oblaci, oni poštuju strip kvadratne strukture, ali ono što je ovdje neočekivano je da je zapravo su kvadrati fotografije, da bi na kraju ušli u stripovski, jedan crtežni kvadrat. Zimonjić, dakle, intenzivno intertekstualizira potop te Zlatke, glavne junakinje koja će biti njegov provodni lik u svim njegovim stripovima. Zlatka se nalazi u situaciji imenovanja jedne biblijske priče, da bismo zatim Zlatku upoznali apliciranu na plakat, dakle na jednu ilustracijsku, gotovo jedan ilustracijski žanr, gdje njena kosa nosi apstrakcijske i relativno figuralne strukture, vizualne komadičke koji intenziviraju tu nekakvu kinetiku te kose. I zapravo ono što Mija Filipov govori u svojem diplomskom radu, kojega je pričala u tom predavanju, koji je trajalo naravno optimalnih 45 minuta, a zatim je tu bilo i nešto pitanja, ovaj crna i bijela u boji je mjesto gdje upoznajemo Zlatku u onome što će Mija Filipov reći kako je njeno to morfološki nestabilno, odnosno morfološki mijenjano lice. I ovdje kada počinje 1984. u Vinkovcima
salon jugoslavenskog stripa u kojemu je Krešimir Zimović direktor, onda je plakat napravljen ponovno modelom te njegove stalne junakinje, te promjenjive junakinje Zlatke, koja u svoju kosu ima ugrađene stotine junaka iz hrvatskog, jugoslavenskog i svjetskog stripa. Ovdje imamo ponovno Zlatku smještenu u jednoj citatnoj situaciji gdje je ona ono mala princeza koja, dakle, citatno se odnosi prema Egziperiju, prema Egziperiju zbog toga što on ima taj roman naših djetinjstava, ima ne samo autorove crteže, nego ima i tu svoju jaku ekološku poruku. Ruža je također motiv kojega Zlatka prima iz tog Egziperijevog crtežne, te Egziperijeve pripovjedne zalihe, a ovaj erosni, nagi lik, dakle ovaj nož sa kapljicama krvi, bodlje i kosa koja ovaj puta je bodljikava, pa zatim prijelaz iz te situacije erosne nekakve opasnosti i gotovo noćnomorne situacije i slike, ovaj prijelaz u jednu modru lastu, u jedan blagi, dragi, žuti mjesečić sa određenim geometrijskim likovima i glagoljicom. Glagoljica, ovaj let junakinje tim nebom u kojemu je dakako i mali princ i njen princezni put kroz svijet, nas opet dovode do nečega što se zove autoportret iz faze novog kvadrata. Dakle, novi kvadrat je ta situacija kraja, odnosno od polovice do kraja 70. godina, kada nastupa desetak tih hrvatskih autora sa nekim gostima iz Beograda, i među kojima je, dakle, Zimonić kao Vinkovčanin i taj Ivan Puljak, kojega smo jako nakratko vidjeli na početku kada smo vidjeli fragment iz njegovog opremanja osječkog maslačka, koji je 80. godina bio najljepši dječji časopis u Jugoslaviji i imao je to svoje goste, umjetnike koji su opremali ponekada cijelosne te časopise, odnosno pojedine brojeve. Zlatka kao Petar Pan ponovno je citatno raspoložena, a ova dinamika njene kose kao da je ugrađena u linijaturnost ovoga crteža, gdje ove linije koje se nalaze i izvan i unutar nekakvih prizora koji su jedni realističniji, a drugi potpuno maštovno bačeni u jednu tu konstrukciju mentalne osjetljivosti, oni su ponovno na priprema da se nađemo pred Zlatkom kada u kolornom obliku posjećuje ponovno nekakve pop globalne punktove svijeta, od kojih su neki turistički, neki su ponovno turistički, neki su likovi iz crtića, neki su zapravo priprema da se uđe prema obradi, kako će nas Mija Filipov upozoriti, prema obradi jednog od najpoznatijih svjetskih albuma, jednog albuma grupe Nirvana. Dakle, to je taj jedan prijelaz opet 80-ih u 90-te, i dok je dakle, Zimonić se bavi tom dinamikom montažnih odnosa. Kod njega nalazimo, znači, i komadiće iz novina,
citirane, imamo i rukopisane dijelove teksta koji su ponekada prijepis iz nekog već objelodanjenog zapisa, kao što je riječ o sastavku iz Modre laste, kojeg je poslala djevojčica čitateljica Modre laste, a s druge strane je tekst koji je zapravo Zimonićev, koji će se uvijek biti neka vrsta auto ispovijesti te glavne junakinje Zlatke, koja kada se nađe pred tim punktovima priče svijeta, te biblijske zalihe interpretacije Zimonićeve kvadrat, gdje on mijenja veličine kvadrata, gdje on mijenja kadriranja i preskače, dakle, u određene montažne postupke. U nekim situacijama su njegovi montažni postupci jednostavni. On suprotstavi svoje notorne crtežno-verbalne kvadrate, suprotstavi jednom nekakvom prilogu iz drugog medija. Ovdje ovaj puta imamo i komadić iz novina i otkinuti dio pisma sa markicama, koje onda imaju još na sebi još jednu intrasemiotičku, dakle dvije vizualne geste se međusobno iskomuniciravaju, a zatim se nalazimo u jednoj gotovo monokromatskoj, ali ipak kolornoj, šarenoj, kako kaže Mija Filipov, situaciji gdje crtež, gdje Zlatku nalazimo negdje u njenom tinejdžerskom liku, u kojemu ona je popraćena tim onomatopejskim izvedenim glagolskim oblikom, kojega će inače jako intenzivno razviti upravo Dubravko Mataković. Gotovo da će to biti jedan od njegovih izuma, iako, kao što vidimo, se već nalazi u jednoj toj distribuciji u druge autorske opuse. Tu Vinkovci vjerojatno nisu nimalo slučajni kao možda neki međumediji komunikacije, a Zlatkini kvadrati iz 80-ih, kada se pojavljuje, dakle, gotovo redovito crno-bijeli njen oblik, Zlatkini kvadrati iz 80-ih su još jako vezani sa novim kvadratom i jako su intenzivno perspektive u dinamičnom odnosu između kamere, koja se jako često nalazi i mijenja svoje pozicije od žablje do ptičje perspektive, do jako velikog približavanja. Mi sad, gledajući ovu minucioznu igru Zimonićeve olovke i ove kvadratne, velike, kadrirajuće promjene, ove same morfološke raznolikosti vrsta samih stripovnih kvadrata, mi se zapravo podsjećamo, mi se sjećamo one dinamike koju ostvaruje unutar jednoga rada Davor Vrankić, kod kojega je bilo očigledno kako je vezan za sve te moguće žanrove pop, rock, kulturne, filma, stripa. Dakle, strip je taj koji je svojom, koji je tražeći minucioznu ruku crtačevu priredio jako puno, mnogo toga za ono što će prijeći i u tu nekakvu akademsku veliku umjetnost, kako će recimo raditi Davor Vrankić. Dakle, dakako, također sklon, u jednom prizoru smo vidjeli, u jednom slučaju, u jednoj od tih Vrankićevih slika smo vidjeli onu kosu koja nam je skroz gurnuta naprijed, gotovo taktilno blizu, sama je taktilitetno senzibilizirana, a zatim nam je jako blizu
poslana, kadrirana. Zlatka se ovdje pojavljuje i u toj svojoj, i dalje se pojavljuje 80-ih u nizu svojih preinaka morfoloških, i njena kosa i dalje igra identitetne igre, i kako prilike sumnja Mia Filipov zapravo nudi nam poli opcijski identitetnu bliskost, da zapravo provjeravamo vlastitu, mi, recimo u ovom prizoru mi imamo tu jednu tricentričnu realizaciju strukture kose, gdje je, ono, imamo u jednom tom najmanjem kvadratu jedan oblik te nekako kinetizirane kose ulijevo sa otprilike krupnijim vijugavim dijelovima, dok imamo ovu desno posve drukčiju i ovu dolje vrlo kratku kosu. To mijenjanje kratkoće i duljine kose, stila u kojem se kosa pojavljuje, od onog crteža u kojemu je Vlatka negdje bočno, pomalo iza, i gdje je kosa izrazito geometrijski zašiljena, do ovih situacija u kojima ona, njena kratka kosa, odlazi sve do gotovo te nekakve gotovo muškičke kose, koja međutim takako oprijekom izaziva taj jedan drugi signal identitetni. Dakle, ovdje ponovno Vlatku nalazimo i u s tim dimom koji leluja negdje iznad, za razliku od kose koja je relativno mirnija, a srce je dakako ono što drži na okupu onu tablu. Ova tabla s Kafkom, s Preobražajem, ponovno intenzivno intertekstuirano se zapravo mi nalazimo pred Zimonićem. Zimonićev rad je, dakle, taj koji čita druge umjetnosti. To je ono što on stalno radi, a ova zabrinutost i pokušaj nezabrinutosti, to su te neke minimalne geste, gotovo konsenzusne u susretu s Kafkom. Mi dalje imamo susrete s književnošću i sa također i jednom od onih platformi na kojima svjetski strip egzistira. Svjetski strip egzistira na tri najveće platforme. Jedno je američka, drugo je europska i treća je japanska, i tu sad ovdje gotovo da možemo sve te tri naći. Ova bajkovna Zlatka će biti vrlo često, ne samo tamo kad se susreće s Petrom Panom, nego će i sama Zlatka biti ponovno ponekad bajkovna, a to što mi nemamo nju morfologiziranu uvijek istu, nego uvijek različitu, to će zapravo onda biti i ključ za odčitavati sam vizualitet informacije. Zlatka ovdje u susretu sa drugim jednim velikim legendarnim junakom, Kortom Maltezeom, kojega smo upoznali i mogli upoznati recimo u susretu s nekim radovima Lele B. Njatin, koja će se u svojim modnim auto nastupima ponekada tako pojavljivati, dakle preodjenuta u Korta Maltezea, to će biti, dakle, ovdje nalazimo taj jedan citatni odnos, kada Zlatka ponovno ulazi u igru sa jednom od najpoznatijih svjetskih bajki, onda je to razbijeno ogledalo ono koje nas zapravo vraća onom 70-ima i novom kvadratu, ali ovaj razmještaj gornjeg velikog polja i donjeg ovih manjih polja u njegovoj
reduplikaciji sa različitim unutrašnjim crtežnim sadržajem. To je ta dinamika gdje mi zapravo ono, gdje smo obuhvaćeni vremenom. Mi ne možemo samo, ponovno imamo ovaj kadar, mi ne možemo samo slušati priču, mi imamo paralelno ovu vizualnu priču, dok je relativno verbalna priča narativno realistična, dotle ova vizualna priča, ona nas onemogućava u realizmu, ona je arealistična, ona nas zapravo ono stavlja u taj intenzitet ritma. Ritam je nešto, ponovno, sad imamo ponovno Zlatku u citatnom odnosu prema američkoj školi i američkoj toj gesti pretvaranja stripovskih junaka u velike globalne junake, za razliku od znači pozicije Zlatkine koja je pozicija ono jedne maštovne kose prepletene sa zalihom literature sa njenom knjižnicom, sa knjižnicom njene sobe, koja takako nije samo knjižnica književna, nego Zlatka čita sve. Ona čita i glazbu, i film, i druge stripove. Kino kao jedan proizvod je gotovo jedna institucija koja se isto intenzivno mijenjala kroz povijest kao i strip, a Zlatka u ovim, evo, Zlatka je obožavala čitati knjige i stripove, gledati filmove i televiziju, slušati glazbu i radio, listati kataloge i žurnale, a ponekad i sve istodobno. Sličala je lepršavom albumu ili herbariju, mijenjala je imidž kao čarape. To je i mogla jer je sva bila sazdana od rečenica i sličica, odlomaka i sekvenci, arija i refrena. Ako ste vidjeli, znate o čemu je riječ. Ta ritmička dinamika, evo ovdje ponovno Zlatku susrećemo sa susrećemo je u susretu sa samom koncepcijom stripovskog kvadrata s jedne strane, s druge strane sa skicom potencijalne junakinje, s treće strane u jednoj maštovnoj mentalnoj slici, s četvrte strane u susretu sa američkim junakom, s pete u susretu sa jednim belgijsko-frankofonim junakom, a ova darkerica Zlatka, najbolja na svijetu, smještena u čitanje prvog cyberpunk filma, to je Blade Runner, i one ogromne reklamuštine kraj koju nam je Blade Runner bio signalizirao time što je odnosno jedno prometalo vrlo sporo moglo se kretati kraj te reklame, toliko je ona bila velika. Ovdje se nalazimo u još jednom od tih nevjerojatnih rješenja u kojima Zimonjić dinamizira svoju opuštenost pronalazaka. Dakle, ovdje se nalazimo pred koliko kvadrata stripa, koliko ova tabla sveukupna ima kvadrata stripa. 4, nagrubo rečeno, verbalni, međutim dio je bio dominirao i bio je rukopis i tamo je bila ruka koja je rukopisala, a Zlatka i mačke je opet jedan susret sa drugim crtičkim, animirano crtičkim likovima i stripovskim likovima, kao i sa zapravo apstrakcijama koje odjednom postavljaju ono temeljno estetsko pitanje toj tabli. Ova tabla gdje je Zlatka i Tin Ujević, to je jedna situacija koja nam pokazuje kamo sve putuje. A kada je riječ o putovanju, to putujem je jedan od jakih tekstnih kultur intertekstnih refrena koje vinkovački geokulturni prostor
pamti kao najveće željezničko raskrižje na Balkanu svojevremeno, a danas zapravo jedan poluzapušteni željeznički kolodvor. Zlatka i Mali Ivica, tu imamo izravni susret Dubravka Matakovića i Krešimira Zimonića, dakle tu nalazimo i opravdanje za našu temu govorenja o dva giganta u jednom predavanju, jer nismo znali kako bi drugčije uživati. A da ta dva Vinkovčanina ne postavimo u zajednički strip, odnosno u zajedničko predavanje, kad su već mogli biti u zajedničkom stripu. Zimonićevi stripovi i dalje putuju svijetom, skulpturom. Dakle, ne samo, dakle, unutar umjetnosti Zimonić će putovati svim mogućim umjetničkim rješenjima. Znači, ne samo umjetnošću riječi, koja je strahovito intenzivna kod njega, nego i unutar likovnosti, arhitekture, skulpture. Tu će Zimonić se svugdje, dakle, kretati i biti, ono, se osjećati izvrsno, kao ovdje kada čita Egziperija, kada Zlatka susreće Malog princa, kada ga umnožava na ovim nadrealističnim umnožcima i kada se pojavljuje i nacrtana sama knjiga, fizička knjiga, dakle od lika u njegovoj zbilji do prelaženja u stvarnost drugu i druge umjetnosti, ulaska u stranice te umjetnosti, prebacivanja i Zlatke unutra, a ova ponovno virtuozno, minuciozno zaigrana olovka ovdje nam pokazuje kako se ta četiri kvadrata grudvaju ovim redcima teksta. Dakle, sama ta struktura prhkosti snijega je tamo bila stimulirana, a ovdje je priča postavljena drugčije. Jedan veliki kvadratni pravokutni, vodoravno pravokutni crtež i dvije okomite plahte kvadratne u kojima se ponovno govori o tome što se gleda, što se pjeva i kako se zaneseno živi s ljubavnim svijetom. Ova Ivana Orleanska je ponovno jedan iz 80-ih od izleta Zimonićevih, kada njegovi crteži, dakle s tim uživanjem u novokvadratnom oslobođenju rubova kvadrata i prostora koji će se možda ponekad ponašati kao i da i nisu kvadrat, što će se opet vidjeti i ovdje kada Zlatka otkriva Ameriku, kada mi ne možemo razdvojiti gdje počinju i završavaju neki dijelovi kvadrata, premda bismo nagrubo mogli reći da imamo dva kvadrata, gornji i donji, kao strukture unutar kojih se međutim nalaze brojni unutrašnji perspektivni planovi blizine i daljine i realnosti i irealnosti. A ovdje ova egzistencijalistička igra u kojoj je strip gotovo podijeljen ovaj puta u gotovo simetrično izabran broj jednakih kvadrata, međutim situacija nije takva jer neki od tih kvadrata nemaju rubove i njegovi sadržaji prelaze same rubove, odnosno prelaze i odlaze u bijelo, ne u crno, ne u ocrtani kvadratni prostor, nego u bjelinu. Zimonić, rekli smo, nakon Domovinskog rata je u šarenom, u boji i ovdje su tehnike koje će biti aktivne, ono, jedna od velikih tema u kojima se možemo kretati, a Zlatkina kosa počinje
još više uživati. Zlatkina kosa sada donosi ove intenzivne igre, pogotovo kada je riječ o usmjeravanju publici, kada je riječ o ciljanoj publici, neupitno dječjoj publici, odnosno vrlo mladežnoj publici, onda Zimanićeve te velike table koje su jedna prividna struktura se jako zaigravaju i intenzitetima boja i dubinom, perspektivom, blizinom, i kada se nađemo pred ovih 9 kvadrata, kao prvo vidimo da nisu kvadrati, nisu to baš ni televizijski ekrani, a jesu to memorijski navraćanja najranijim oblicima televizijskih ekrana, i jesu to onda i snimci sa ljetovanja, ali su to i maštovne perspektive u kojima gotovo na trenutke intenziteti boja zaklanjuju realističnost. Ponekad je Zimanić odlazio i u taj nekakav tinejdžerski, školski stripovni crtež. On je tu bio realističan, on je tu bio i verbalno i crtežno narativan, a ženski likovi koji se tu pojavljuju, oni su sasvim sigurno, neki od njih će u nekom trenutku donijeti nam odluku tko je tu Zlatka, makar joj se ime i ne izreklo, a ovo putovanje sa malim princom koje se citatno nekako nastavlja na mnogo načina u Zimanićevom slučaju je jedno od užića koje će si stalno ovi kvadrati davati kao opciju, i ono estetsko će se od tih oštrih, crtežno linijaturnijih, a intenzivno koloriranih oblika susretati sa drugim rješenjima u kojima kosa, oblaci i perspektive lebde, zalaze u nekakvu dubinsku sliku toga, te zemaljske kugle i tih perspektiva koje su zapravo i nekako polifokalne. I kada se već govori o perspektivama, onda vidimo ovdje ovaj intenzivno neobični odnos plošnoga i dubinskoga, gdje je i glavna junakinja i njena najbliža ova sugovornica, knjiga ili ptica koja zapravo stoji, a sve ostalo lebdi, je jedno od tih fantastizacijskih rješenja u kojima Zimanićevi kvadrati uživaju zajedno s nama. To će se ponovno dogoditi ovdje. Dakle, ta fantastizacija realnoga, gdje se taj realno u našem izvan tekstualnom, izvan vizualnom iskustvu postojeći mogući val pretvara u spiralnu strukturu koja dakako onda i nema granica u smjerovima koje obuhvaća, niti u kinetici koju je pokrenula, a zatim imamo i ovu prijeteću situaciju, dakle tu je oružje, tu je junak, tu je pomalo junak iz jedne bajkovne tradicije, tu je jedna modra lasta u njegovoj blizini, tu je ponovno ova fantastizacijska, prostorno-perspektivna kinetika i ova arhitektura baštinska kojom taj junak se kreće. Ratko Zvrko je jedan od najzabavnijih dječjih pjesničkih autora, je mogao biti Mi Filipov u njenom sjajnom diplomskom radu i njenom uzoritom predavanju na Otvorenom četvrtku, su mogli biti oslonac za usuditi se govoriti i citirati stalno izvjesnog jeans proznog autora
književnika Peru Kvesića, koji je kao urednik Poleta bio taj koji je rekao da je strip zapravo ta vizualna poezija. Ovdje imamo još jedan susret iz 90-ih, kada Zlatku obrani od agresije negativaca jedan pozitivac, junak, taj koji svi jedni i drugi izlaze, dakle ti i ti transformerski i ovi drugi izlaze iz svojih medijskih pozicija. Ovdje je jedna fotografija iz Vinkovaca gdje Krešimir Zimanić može dobiti nagradu za životno djelo, za svoj rock stripovski posao. Onaj Lačni Franc i onaj video spot je dovoljan razlog da Antonio ili Toni Šarić na svojim dorfovima vinkovačkim dodijeli, iako je riječ o dokumentarnim filmovima koji se tamo u prvom redu njeguju, moguća situaciju za dodijeliti Krešimiru Zimanoviću nagradu za životno djelo, jer njegov taj spot, stripovsko animirani filmić Lačnog Franca je dostatan razlog za dobiti nagradu za životno djelo, i nije ni čudo da se Zlatka onda može, i dvije Zlatke, da mogu kao prvo jedna u Zbilji se družiti sa Antonom Gustavom Matošom na onom najboljem Matoševom spomeniku uopće, a zatim je tamo i ona maštovna Zlatka bila. Zlatka koja, kao što vidimo, ovdje s tim suncem na mjestu srca i sa tom fantastizacijom ponovno kose, kao i estetikom koja uživa u čistom bijelom prostoru i predaje nama mogućnost za naraciju. Zlatka, ova crno-bijela, nostalgična, filozofična, bajkovno, tradicijsko bajkovno, zapravo izmorfologizirana sa tom svojim, s tim svojim pogledom jednog bistrog, jasnog upita, tog zlatnog pogleda koji je onda i zlatno sunce njenoga srca, tog zlatnog pogleda kojim ona i u koloru zapravo i u šarenoj boji prelazi u priču, gdje je ova maštovnost kose, morfologizacijska dinamika kose, ono što nas uvijek primateljski zaustavlja uz zalihe estetskoga koje ovdje idu, bez obzira, koje nam se zapravo upućuju, bez obzira na samu naraciju koja je najčešće intertekstualno citatna. Kada Zimanić u svojim crno-bijelim Zlatka patka igrama, kada priprema dolazak i strip časopisa Patak, koji je prvo stripovsko periodičko biće u novoj hrvatskoj ovoj državnoj strukturi, onda je sve spremno za Dubravka Matokovića i njegov bend Septika. Nalazimo se pred Matakovićevim spotom. Naime, Dubravko Mataković, osim svojih stripova, je suautor glazbene skupine Septika, za koju on najčešće, kada smo s njim na nekakvim razgovorima o njegovom stripu, zapravo kaže, to je kolektivni rad, to nije samo moj rad, i on ni slučajno ne preuzima, niti smatra da je to njegovo mjesto da govori samo o svojem autorstvu. Međutim, ovdje se nalazimo pred tim spotom u kojemu
groteska svakodnevice, groteskiranje svakodnevice je glavna gesta. Mi to sad vidimo samo ovdje vizualno i ostavio sam komadić zvuka da možemo pratiti i možda čak i komadićem čuti o čemu oni pjevaju. Međutim, ta intenzivna groteska je način podrugnuti se toj jednoj turbo folk civilizacijskoj izgubljenosti. Naime, turbo folk je to jedno strahovito destruktivno evaluacijsko biće koje je uništilo zapravo i shvaćanje ljepote i njegovanje ljepote. Turbo folk je jedno biće, jedna kulturna, politička pojava koja je od Trumpa pa do naših, kako mi to kažemo, pa do naših zabavno lakih cajki, je jedna pojava koju Mataković je taj projekt s prijateljima u toj septici pokušava zapravo dekonstruirati, pokušava se izrugivati. Riječ je o projektu, ta septika je riječ je o projektu koji se izruguje svim mogućim negativnim stereotipima, kao i toj anti-estetskoj slici koju stimulira ta jedna upijajuća amebna monostruktura. Naime, turbo folk je monostrukturno biće koje ne poznaje razliku, ne tolerira razliku i zapravo upija sve moguće vrste komunikacijskih oblika kako bi ih zapravo pretvorio u jednu antietičnu zalihu negativitetnih emisija. To je ono što Mataković i njegovi kolege Zolja i ostali u glazbenoj skupini Septika, čime se oni igraju i čime svjesni toga da je vrlo teško se s time igrati. Međutim, ono što se recimo Goranu Baretu dogodilo kada je imao glazbenu skupinu Hali Gali Halid 1991. pa su mu on je pokušavao također se ismijavati, tada se to zvalo samo narodna glazba. Što se dogodilo Baretu kada se pokušavao ismijavati narodnoj glazbi? Dogodilo se to da na njegovim koncertima nisu bili ljubitelji punk i rock i blues glazbe, nego su doista počeli dolaziti oni koji su bili skloni toj strukturi turbo folka i to je ta jedna akulturna emisija negativiteta. I Bare je shvatio u jednom trenutku i rekao ne, to je ono gdje najmračniji aspekti te anti-individualiteta zapravo, ako prevedemo sve ono što je Bare govorio u 3 ujutro u Slavonskom Brodu, kada je prekinuo jedan koncert sa 2-3 tisuće posjetitelja koji su tražili od njega da izvodi skladbe iz njegove te Hali Gali Halid faze, kada je rekao ne idemo dok ne odustanete od traženja da vam izvodim ono što je bilo ono kamo je, ona mračina u koju je zašao moj um u trenucima kada više nisam znao za sebe. Kada sam bio toliko pod stimulativima da nisam više bio ništa drugo nego medij za prijenos ovoga užasa o kojemu smo, koji me tad bio zapravo odnio. Ovo je najraniji Mataković za kojega ja znam. Ova trofotografsko-stripovna, mala, triptišna informacija je početak Matakovićeva opusa. Mataković sa svojih 11 godina radi u Vinkovcima, izrađuje nekoliko najpoznatijih
junaka Disneyevih, izrađuje ih na šper ploči, odnosno na lesonit ploči, i ti su junaci Matakovićevi tako, evo, izrađeni, kako se to jedna kritika našalila, u naravnoj veličini. Ti junaci su onda prolazili kroz kapiju, dolazili do stubišta i odlazili u sobu djece u Vinkovcima 1971. godine, kada Mataković, dakle, ima 12 godina i izrađuje, znači, već njegova ova lektirska, stripovska, crtička ruka izrađuje ovo što sad vidimo. Dakle, nakon što je izradio te likove, oni su bili postavljeni u centar grada u Vinkovcima. U Vinkovcima su bile te poznate Vinkovačke jeseni, a njegov otac Joza Mataković je inače autor onog čuvenog znaka Vinkovačkih jeseni, onoga multikružnog, centriranog sa tikvicom i jabukom iz kojih su generirani ostali dijelovi kružnih onih obruča. Dubravko Mataković, dakle, u toj radionici svojega oca zapravo izrađuje ove Disneyjeve junake i oni bivaju postavljeni za Vinkovačke jeseni u centar grada, kako bi bila neka vrsta igraonice u okviru nečega što će se tek kasnije smisliti, organizirati i strukturirati kao dječje Vinkovačke jeseni. Ovdje se nalazimo pred Matakovićem kojega se gotovo uopće ne poznaje. To je džez trubač. Mataković je, dakle, negdje, Dubravko Mataković je završio grafiku na akademiji, na umjetničkoj akademiji u Zagrebu, a negdje krajem 80. godina, i ovdje je čak i potpisano 86. 87. radi svoju, meni jedino poznatu, samostalnu izložbu slika. To su prizori iz džez kluba. Jedan od tih prizora je ovaj džez trubač. Međutim, da je to Mataković sa svom njegovom ludističkom zaigranošću, to će se u svakom analiziranju dijelova ove slike vrlo lako vidjeti, jer s tim da ovdje nalazimo i njegovu također školovanost povješću umjetnosti, očigledno ova jedna avangarda koju je Mataković nesumnjivo u svojem obrazovanju intenzivno studijski primio, ta avangarda ulazi u njegovo strukturiranje prostora. Mi vidimo u tom strukturiranju prostora u strukturiranju same perspektive, vidimo i blizinu i daljinu, vidimo i, međutim, ono što da ne bi zapravo se igrao te nekakve figuralnosti, Mataković iskorištava plošnost određenih tu repetitivnih zaliha crtežnih, on iskorištava tu plošnost da bi ju suprotstavio plošnosti one perspektivne daljine. S druge strane, on će dati izvjesnu figuralnost likovima ptica, kao i određenu dimenzijsku figuralnost, odnosno voluminoznost crtežu dima. Dim je taj koji će imati najvoluminozniju sugestiju, dok će sam crtež trube biti kombiniran tom jednom abstrakcijom avangardističkom, tom jednom nadrealnom dimenzijom, odnosno upisom jednog nadrealističkog senzibiliteta i iskustva, jedne citatne nadrealističke zalihe, a sama truba i taj džez trubač kao poznati motiv iz povijesti pop kulture, naime onda kada je prešao u film, pa je film postao zvučni, to je nešto što će Mataković ovdje nama zapravo podvlačiti kao informaciju.
tematski smo pred čitanjem također i slovnog zalih materijala. Dakle, ovo iako je zapravo klasičnom relativno slikarskom tehnikom rađeno, ovdje imamo i verbalnu zalihu, tako da je taj stripovski, odnosno aspekt potrebe i crtežnoga i verbalnoga, on je ovdje zapravo dodirnut i potrebom sekvencioniranja. Pa imamo ovaj repetitivni lik ptice koji se pojavljuje i na trubi i na drugim dijelovima. On zapravo omogućava da se taj umnožak blizine ili daljine lika ptice, da on zapravo pokazuje tu jednu sekvencionalnu dinamiku. Ta sekvencionalna dinamika, ta sekvencionalna gestualnost je ono što će ovu sliku zapravo pretvarati u ritam tog jednog stripovskog bića. Mataković je koristio, znači, u ovoj slici formu crteža, kombinirao ju je sa bojom. Boju je iskorištavao zato da bi informaciju, zapravo s obzirom na kompaktnost i intenzitet boje, da ju zapravo perspektivno približi gledateljevu pogledu, a s druge strane je u ovom verbalnoj zalihi, u slovnoj zalihi, se zapravo igrao. Imamo dolje u ovome tako neko intenzivno ljubičasto plavom u tom jednom polju imamo napisano jazz. Dakle, imamo ovo jedno slavensko, južnoslavensko dž i imamo na kraju dva z. Imamo tu jednu, znači, slovnu i jednu tu pravopisnu igru u kojoj je započinje, odnosno Mataković u to vrijeme već radi svoje stripove i već su izašla njegova stripovska sabrana nedjela, koja je zapravo jedna mala knjižica vodoravnoga pravokutnog tiska, otiskana u Vinkovcima u nakladi Privlačica. I ova ruka koja je opet s druge strane je toliko nam približena da se i odmiče od svoje ikakve realističke pozicije, je situacija kada trebamo zapravo prijeći i u sljedeću sliku iz tog serijala jazz prizora, a to su tri jazz pjevačice. Te tri jazz pjevačice su najznačajniji rad iz te Matakovićeve izložbe, iz tih 20-ak slika, a koliko se sjećam sa samoga otvorenja izložbe na kojem sam imao i nekakvu formalnu ulogu. A te tri jazz pjevačice koje su, dakle, u toj jednoj plavoj, te pjevačice u plavom, ja sam ih vrlo rado na sjećanje nazivao tirkiznim, međutim, kad sam se našao pred tom slikom, kada ju je Mladen Radić, osječki čuveni muzeolog, pronašao negdje u čudnim putovima, zapravo, kako bih rekao, dekomponiranja jedne velike osobne zalihe slika koje je imao izvjesni Šimurda, osječki poznati privatni kafićo galerist. Sad vidim da ta intenzivna plava boja sa ovim draperijama koje se nalaze iza određuje taj jedan koloristički dijalog, odnosno dijalog boja u kojemu to žuto i plavo sa ovim malim likićima koji su pomalo
crtežno, stripovski i infantilni koji su tamo iza, oni odrađuju jednu ponovno perspektivsku i volumensku igru gdje ove neobične punđe u kojima se ove jazz pjevačice postavljaju spram primateljeve pozornosti intenzivno šalju jedan taj estetski pozor za opuštanje, za prepuštanje senzibiliteta i detalju kao i sveukupnosti. I detalji, ali i sveukupnost u Matakovićevoj, što je dakle kompozicijski, dakako, nešto što bismo rekli da se podrazumijeva, međutim, Mataković u ovim slikama koje su, znači, nekakva najvjerojatnije kombinacija tempere i možda još neke relativno jednostavnije slikarske tehnike, Mataković ne prikriva crtež kao temelj ritma u kojem mu se ta slika postavlja i zato ova zvečka, zlatna zvečka koju drži jedna od jazz pjevačica, ona je povezana i sa ovom narukvicom zlatnom koja se nalazi na ruci, kao i sa onom žutom draperijom koja iza toga viri sa nekim svojim čončikom, da bi do gore u okomici bio jedan posve ozbiljni ikonični detalj jednoga križa, također zlatnoga. A sve to skupa je zapravo smješteno u ovim ovalima crtežnima u kojima ta jedna pristojna anatomija lelujanja džezerskoga dobiva i svoju ikoničnu, punu ikoničnu emisijsku potvrdu. Mataković dakle se oslanja na crtež, on ga puni odnosima boja, a kada priđemo pojedinim dijelovima te slike, onda vidimo zapravo tu jednu kontrastnu intenzifikaciju koja priču o jazz prizoru konkretizira ju u likovnost. Ovo je jazz likovnost u pitanju. Nije riječ o tome, o nikakvom pod navodnim znacima snimku jazz koncerta, nego je riječ o jazz likovnom jazz koncertu. Dakle, jazz koji je ugoda, koji je session, koji je prepuštanje slobode kompozicijske u jednoj toj poliloškoj situaciji gdje se prepušta jednoj pa drugoj tehnici da izrone pred primatelja. To je ono što radi ova slika. Dakle, mi se krećemo pred dinamikom i pred ritmom crteža kojega, međutim, onda iznad njega se podiže emisija ove boje koja se onda suprotstavlja ta nekakva njena psihodelijska dimenzija te boje, ona sa tom svojom tugom koja je glavna etimološka situacija u kojoj prebivaju počecija i trajanje džeza, kao i uostalom onaj fuzijski džez kojega smo očigledno imali signaliziranog čak i verbalno imenovanog na prethodnoj Matakovićevoj slici, gdje je onaj Birdman bio imenovan kao biće, odnosno imali smo čak i naziv, dakle, taj fuzijski džez
glazbena skupina Weather Report i oni su imenovani na onome plakatu. Nalazimo se ponovno na onome, zapravo na onoj slici koja se, dakle, jednim dijelom ponašala i kao plakat i kao jedna perspektivizacijska, multipolivoluminozna situacija, da gdje je i nadrealizam odradio svoje, kao što smo vidjeli. Ovdje je jedan oksimoronski, jedan zabavni ratni plakat. Matakovićev plakat: Vinkovci nikada neće biti divčebar, on je dakako dijalog sa plakatom Predraga Došena: Osijek nikada neće biti Osek. I Mataković je zapravo ovim plakatom izrekao ikoničku kritiku Došenova plakata, dok je, naime, Došen na onome čuvenom plakatu Osijek nikada neće biti Osek ostao unutar iste logotipne fontne zalihe, Mataković je ovdje pokazao zapravo što je trebalo učiniti, što bi bilo onda taj što bi bila morfološki daleko ritmički dinamičnija dijaloška gesta, a to je da se, dakle, jedna fontna situacija grada kojemu se borbeno usklikuje njegov identitet, da se ta jedna fontna situacija suprotstavi i jednoj drugoj fontnoj situaciji koja signalizira i neku vrstu trash nepismenosti. Ali i drugog pisma, tako da možda je pretvrdo reći da je riječ i o dijalogu visoko stilizirane pismovnosti i jednog treš grafijskog emitiranja, ali zapravo se može na taj način gledati. Ta Mataković se na onome plakatu, tom prethodnom, ratnom, on se tu igrao, kao što prepoznali smo, i u toj nekoj medijskoj, političkoj ikonici i Franju Tuđmana i likove junaka iz Matakovićevih stripova. Dakle, sam Mataković je prije rata imao već svoje definirane neobične, fantastizacijske, groteskne junake, koje je doveo da zajedno sa Braniteljem otjeraju ovu trash civilizaciju da se udalji od ovoga grada koji neće biti nikada Divčibare, koji se tu iza, jer su Vinkovci sa svojim trgom zapravo, i odnosno zgradom koja je nasuprot Vinkovačkoj gimnaziji, oni su tu i ova nekakva inscenacija u kojem se sam događaj prikazuje, a najzabavniji možda lik je ovaj sladoledar, to je, dakle, predstavnik međunarodnih mirovnih snaga koji su došle u bijelim uniformama i kretali se ovim tu našim prostorima, što je Mataković iskoristio da ih tog predstavnika međunarodnih umproforskih snaga naslika kao sladoledara. Ta igra zajedno sa ovom dinamikom svih ostalih odnosa na ovom, među ovim junacima, odnosno antijunacima koji tjeraju nešto što je još gore od njih, dapače, što uopće ne treba ovdje biti, što je čisti taj, dakle, jedan art trash, ti antijunaci Matakovićevi, oni su jedan art trash, a s druge strane je ovaj povijesni trash nevjerojatnoga negativiteta koji je došao politički, ideološki, mobilizacijski dignut i zapravo odlučio urušiti. To je sva ova zaliha likova s lijeve strane, to je taj, dakle, povijesni, zalihosni materijal ikona koji je odlučio
urušiti zapravo tu bivšu državu. Dakle, koliko god se Hrvatska, mi danas zapravo interpretirali svojim postignućem to što smo izašli iz Jugoslavije, koje je, dakako, to postignuće je naše, ali s druge strane, zapravo je Jugoslaviju urušila zaliha ovih signala, odnosno ovih ikona koje vidimo s lijeve strane. Taj nepodnošljivi povijest nije mogla podnijeti toliku apsurdnu količinu negativiteta. I onda je ova zaliha našega, odnosno ovih antijunaka i junaka, dakako heroja braniteljskog, ona koja je zajedno sa malim Ivicom koji uzima sladoled i rješava se sa tim negativitetom s kojim ne želi imati posla, prema tome odlučuje se za sladoled. Mataković već godinama objavljuje svoje stripove, dakle riječ je o stotinama i stotinama, vjerojatno i tisućama tabli stripovnih, a gotovo svake godine pred kraj godine Mataković radi jedan ovakav u jednom kvadratu strip smješten, u kojemu su zapravo neke reperkusemi njegovih brojnih stripovskih preokupacija. I ono što njegovi junaci doživljavaju u njegovim tjednim, dakle svake srijede na overclockingu nailazimo na taj novi Matakovićevi strip, koji je uvijek kolumna, koji je uvijek društveni komentar, i time se zapravo on replicira onome kako je strip zapravo i počeo. On je žuti dječak, on je tračao svako u svojim kvadratima, on je komentirao društvenu zbilju. Društvenu zbilju komentira i Mataković već skoro dva desetljeća u tim svojim neprekinutim serijalima. A sam strip se jako intenzivno u 80-ih diga. On se pojavio na svim stranicama Poleta, on se pojavio pred sam rat i u ratu u Glasu Slavonije. Prije rata je bio na stranicama osječkog mladežnih novina koji su se zvali TEN. Dakle, u Zagrebu je on izlazio u Poletu, Studentskom listu, a Mataković se u ratu seli u Glas Slavonije, gdje kao prvo izlazi u tim nekim nedjeljnim izdanjima, kada je posebna dimenzija čitanja novina, jedna sužena i nekako izoštrenija i estetski osjetljivija, da bi na kraju smo se našli i u crtiću Dubravka Matakovića koji se zove Cigla. I Mataković je napravio samo jedan crtić za razliku od Krešimira Zimorića koji ih ima veliki svoj. I ta cigla je, evo, ona započinje na ovaj način. Kao prvo se raspao zid. Nakon što se zid raspao, i tu sad možemo misliti se pitati koji je to zid. To je zid koji se raspao na kraju 80-90. Jesu li to ti svi civilizacijski zidovi koji su bili razbijeni, sve to što je bilo razbijeno apsurdom ratovanja na prijelazu 80-ih u 90-te. I sad imamo ovu SFI apsurdnu groteščicu. Jer pokreće ovo nebo, pravi tu jednu dimenzionalno rotirajuću sliku svemira, koja je svoju strukturi statična, ali zapravo spiralna, pa je beskrajna, da bi se ona zavrtila u ovom kotliču maloga Ivice i njegove obitelji, gdje ovi njegovi mali Ivica, mali junak, više nema velikih junaka, a svijet je toliko blizu ostao sa svim svojim apsurdima. Dakle, više tema rata nije nešto što se gleda u filmovima, nego je već egzistencijski odrađeno, i
koliko god je ta nekakva velika povijesna diskrupcija nešto sad lokalno izgledu prekrijevni kontekst ovoga stripa. Ovaj strip zapravo evo, u ovim detaljima intenziteta, pogotovo tim abstrakcijskim mlazovima estetskoga su ovaj strip, ovaj pokrenuti Matakovićev strip, ovaj jedini njegov pokrenuti Matakovićev strip, ta cigla, on zapravo očigledno je jedno humano mjesto u kojemu se stalno pokušava svaka sličica se pokušava igrati slikama koje nisu nepoznate naše svakodnevno iskustvo, samo su dotjerane skroz do apsurda i zapravo zid apsurda je probijen. Tako da taj cigla je naravno ispala iz zida apsurda kojega je i povijest razbila i znanstveno fantastična ova motivacija onda dovela i bića koja dolaze u taj naš svijet u kojem je realnost i humanitet narušen i realnost i humanitetu je postavljeno. Bića, da sad ne prepričavamo motivsku dimenziju. Dakle, S-film je jedna vulgarna, malo obiteljska situacija, jedna apsurdna zamisao uređaja koji omogućuje stroja, tehnologije koja omogućuje putovanje. Dakle, jedna demobilizacija upita kako je moguće uopće aktivirati energiju koja će omogućiti intergalaktičko putovanje. Obiteljske fotografije, dječja igra, radost djece, i gosti koji će se igrati s djecom. Dakle, svijet je još uvijek izgrađen tragom rata i nije neobično da u kontekstu toliko velikog intenziteta rada, daljeg rada destrukcijskog posljedica. Dakle, nije, svijet nakon rata nije još uspješno saniran, a ovdje imamo i grafiti za glazbenu skupinu Septika. Imamo i jedno ugodno mjesto na koje se smješta dijete kada se igra. Imamo i tu jednu hiperbolnu groteskizaciju smetlišta kao mjesta na kojemu se najbolje mišljenje nalazi iz
izvorište stimulativa. Ta naivna zamisao mjesta s kojega stižu stimulativi, ta zamisao je ona koju izrugom stimulira. Svijet odjednom je u nekim bojama, nekim čudnim, svijet je u čudnoj glazbi, u čudnim oblicima prostora u kojem se svakodnevno živi. Postoje tu elementi hrada ružnoća. Ružnoća se razotkriva kad neće u bježu. Se osjeća jako dobro. Treba nastaviti, treba naći razrješenje. Egzistencijske ugode. Treba naći razrješenje egzistencijske ugode u okolnostima u kojima je apsolutno toliko ova intergalaktička letjelica, ona će te goste i dovesti i odvesti, i taj pogled nebo će biti pitanje, će to neko bolje, neko, to biće koje je drugo, koje je drugčije, je također jedno od pitanja koje se nakon destrukcije postavlja, što drži svijet ako se drugoga različite. Gotovo baltazarski učini realitet, kraj svijeta, eksplozija, melankolija završetka, biti ta priča. Kamo to ide ta cigla, odakle je stigla, iz koje to kuće je izbačena? Na akumuliranog negativiteta kroz povijesni rad je ono čemu ovaj jedini matematički crtić pokušava poslati poruku o smjeru oporavka. Smjer oporavka je pristajanje na osmijeh i na pozitivan odnos, na humanizam kakav ne treba nikakav kraj, proglas nikakvog kraja zaustaviti od njegovoga beskraja.